U džamiji kralja Abdullaha tradicionalno je upriličeno učenje ikrar dove za hađije koje ove godine na hađ putuju sa područja Tuzlanskog muftiluka. Put Meke ove godine iz muftijstva Tuzlanskog uputilo se 259 hađija i hađ hanuma koji će na taj način izvršiti petu islamsku dužnost svakog vjernika muslimana. Svoju poruku je uputio i muftija Tuzlanski Vahid Efendija Fazlović koji im je poželio evo hajirli put da sve obrede obave na propisan način, na najbolji način i da evo u svojim dovama koje su posebno važne sjete se i naše države i našeg naroda. Odlazak na hađ je istinska želja svakog iskrenog muslimana i muslimanke. Dočekati svoj ispraćaj na hađ oduvijek je značilo i znači uspjeh svakog muslimana koji po povratku doživotno nosi titulu hađija ili hađi hanuma. Hađ je jedini propis koji je naređen samo jedan put u životu. Obaviti hađ znači odazvati se propisu Allaha Đelešanuhu i na davni poziv Ibrahima alejhiselama koji je obnovio i posljednji poslanik Muhammed alejhiselam. Hađ ojačava muslimana u podnošenju svih svjetskih teškoća i problema. Na hađ će ove godine po prvi put i Kasim Mujdić, koji će tim, kako kaže, ispuniti svoj najveći san. Osjećam se izuzetno fino. Tu sam želju imao odavno i eto, hvala Allahu. Uspjelo je, pomogu je, pa želim što bolje da prođem, da izdržim zdrav, da budem svjestan, da znam da obavim svoj hađ i da se odužim dragom Allahu. Najljepši put, uzbuđena, usićena i želim da se prođe kako je najbolje. Osjećam se dobro, idem za ženu kao bedel, za moju ženu. Štiče, atmosfere i ovo svega, sve mi je fino, ne mene bi bolje. Svima nam je lijepo, da budemo zdravi i da odemo ja sa vjerovatnim osajdom. Petu islamsku dužnost hađ ove 2017. 1438. hidžetske godine obavit će 1738 vjernika iz Bosne i Hercegovine. Nakon obavljenog hađa povratak u našu zemlju predviđen je od 6. do 15. septembra letovima iz Džede za Sarajevo.